Nekada je u selima Banjica, Pilica, Lokanj, Trnova, Batar, Glavičice i drugim vrilo od života, pucalo od mladosti. A sada se može ići kilometrima kroz ova naselja, a da ne sretne se ni jedan čovjek. To su bile 80. godine, 80. godine i prošlog vijeka i prošlog milenijuma. To je bilo vrijeme koje se danas najčešće etiketira kao jedno zlo i naopako i loše vrijeme. Ali to je bilo vrijeme koje ja pamtim, dakle kad sam došao ovdje u kojem je, kako sami rekao se sada i kako ste to dobro primijetili, dakle vrio život na ovim prostorima. Kuće su u to vrijeme bile pune svijeta, bile pune dječurlije, bilo je u selu puno đaka, osnovaca, srednjoškolaca, studenata koji su se nalazili na studijama po Novom Sadu, Beogradu, Šapcu, ali su za vrijeme vikenda dolazili svojim kućama. Tako da je bila jedna milina prolaziti kroz ova naša sela. Ljudi su ovdje na tromeđi Bijeljinskog, Zvorničkog i Ugljevičkog kraja veoma vrijedni i dosta su radili. I nije bilo potrebe u to vrijeme da se odlazi iz sela. Onda su došla neka druga vremena pa su počeli da napuštaju svoje kuće. Ovdje se radilo, reklo bi se, danonoćno, u tri smjene. U samom selu Banjici je bila velika proizvodnja kreča ovdje i taj kreč je bio po kvalitetu, kako su govorili stručnjaci koji su se u to dobro razumjeli, drugi u Jugoslaviji. Bilo je priče i govora da je kreč iz Valpova kod Zagreba bio po kvalitetu prvi, a drugi je znači bio kreč iz sela Banjica. Sada u Banjici nema ni traga od bivših 50-ta krečana, smanjena je i proizvodnja voća, žitarica i svega onoga što se gaji. Onda je rat uradio svoje i o posljeratno vrijeme doveli su do toga da su ovo danas uglavnom gotovo pusta i zamrla sela, sela u kojima nema života, u sela u kojima žive starci, dedovi i babe koje danas se tavore ovdje i žive neke svoje posljednje možda godine i mjesece, neki dane i tako to teče život ovdje. Malo prije rekao ste da ovih dana svetite vodicu i da ste bili u selu Krčina. Nekad ste 5-6 dana svetili vodicu u Krčini, a sada? Pa otprilike da, u to neko srećno vrijeme mi je trebalo najmanje 7 dana da obiđem selo Donju Krčinu i to aktivnog i intenzivnog rada od ujutro, od negdje od 9 sati pa navečer do 6 sam išao. A ja sam sad obišao selo za 3 posle podneva. Odlazio sam otprilike oko 12:30 iz manastira u selo koje je 3 km odavde, to je 2-3 minuta kolima i radio do 5 sati. Ovo je živopisan kraj gdje se planina Majevica sastaje sa rijekom Drinom. Ima i asfaltnih puteva, ima i novih kuća, ali su uglavnom sve prazne.